Policijska stanica Mostar oglasila se danas priopćenjem u kojem se navodi: od strane takozvane televizije Bosne i Hercegovine Sarajevo, muslimanske televizije iz istočnoga Mostara, te putem radija i tiska u više navrata objavljeno je kako je od strane Esfora u policijskoj stanici u zapadnome Mostaru oduzeta ili konfiskovana znatna količina minsko-eksplozivnih sredstava, te da su ta sredstva protivno postignutim dogovorima zatečena u policijskoj stanici Mostar. Radi istinitog i potpunog informiranja obavješćujemo pučanstvo da se radi o uglavnom starim, neupotrebljivim iz rata zaostalim minsko-eksplozivnim sredstvima. Svakodnevni izgredi terorističkih skupina iz istočnog Mostara imaju za cilj izazvati sukob s Hrvatima i na taj način stvoriti uvjete za otpočinjanje ofenzive muslimanske vojske na Stolac i Neum. Razlog pozivu je, kako se ističe, želja da se javnost upozna s činjenicom da u Jajcu živi 231 muslimanska obitelj i da muslimani u tom gradu uživaju sva ljudska i građanska prava. Jedan od uvjeta za održavanje lokalnih izbora u Bosni i Hercegovini je promjena općinskih granica i konstituiranje novih općina, na čemu posebno inzistiraju Hrvati. Danas je u Mostaru i okolici bilo sunčano vrijeme uz malu naoblaku. Puhao je slab vjetar promjenjivog smjera, a najviša temperatura zraka izmjerena danas u Mostaru iznosila je 13 celzijevih stupnjeva. Meteorolozi za sutra predviđaju sunčano vrijeme uz malu do umjerenu naoblaku. Puhat će slab vjetar, a jutarnje i dnevne temperature zraka bit će bez većih promjena. Priopćeno iz meteorološke službe Herceg Bosne. Goste večerašnje emisije Oči u oči s Miljka Šagulja, koju možete pogledati odmah nakon reklamnog bloka, je ravnatelj Mostarske srednje likovne škole Ljupko Antunović. Bilo bi to sve u večerašnjem dnevniku Hrvatske televizije Mostar. Želimo vam ugodnu večer.